zaboravljaju da je grad Mostar osnivač osnovnih škola i kao takav izravno odgovoran za loše stanje u našim školama. Kao zastupnik u gradskom vijeću zalagaću se za uvođenje sistematskih pregleda za sve djelatnike škole, odgovarajuća materijalna sredstva za normalan i pristojan nastavni proces te higijenske uvjete u školama primjerene 21. stoljeću. Osim toga, samo vrednovanje nastavnog procesa, razvojni planovi za nadarenu djecu kao inkluzija djece sa teškoćama u razvoju bit će fokus mog djelovanja. Bit ću noćna mora svima onima koji ne budu radili u najboljem interesu naše djece. Ja sam Vesna Šunić, majka troje djece. Ako želite suštinske promjene u osnovnom obrazovanju, izađite na izbore 20.12. i birajte generaciju promjene.